Dobrodošli, ovo vam je skulptura Mira Coco, napravljena vam je u cijelosti od plastike, dio vam je ovako obojena plastika i dio vam je plastika koja ne propušta svjetlost. Prilikom bilo kakvog sjaja, dolazi do tih specijalnih vizualnih efekta, a drži ju samo zrak. Takve skulpture rade vam se od 1992. Postoji samo 6 u svijetu i svaka je različita. Zakaj je samo 6, pa evo, znajte sve vam je to rađeno rukom.